U našoj katedrali čuvaju se relikvije hvarskog suzaštitnika koji u našem identitetu ima puno veće značenje nego titular same katedrale, a to je Sveti Prošper. Imena koja su se davala djeci kroz povijest pokazuju da je Sveti Prošper bio vrlo važan u ovom gradu, a njega je donio krajem 17. stoljeća tadašnji hvarski biskup Ivan Andrejs kako bi u skladu sa tadašnjim razmišljanjem, filozofijom i načinom života potaknuo veću slogu među Hvaranima. Taj Sveti Prošper, nekako od početka su se ljudi počeli njemu moliti i njemu se pripisuje jedno čudo koje se dogodilo za vrijeme ruske opsade Hvarske luke u travnju 1806. godine, kada su Rusi usidrili svoje brodove ovdje u akvatoriju i nitko nije mogao prići. Tako da je nekakvih 2 tjedna grad bio u potpunosti prometno izoliran, tako da nije mogla ni hrana pristizati u Hvar, a zalihe u kućama su se polako trošile. I u Žežin, zapravo uoči blagdana Svetog Prošpera, 9. svibnja 1806. navečer, Hvarani su pohrlili u crkvu kako bi molili za pomoć svoga sveca zaštitnika i neko je došao na vrata crkve i počeo vikati ljudi hote vonka, a rivo je brod. I stvarno, pod još uvijek nerazjašnjenim okolnostima, brod koji je s juga Italije, iz pokrajine Pulje, prevozio grahorice i žitarice, nešto se dogodilo u tom brodu, ili mu je puklo jedro usred nekakve oluje na Jadranu, ovdje na prijelazu, ili je uglavnom nekakav dio broda je pukao i on je trebao negdje pristati i on je uspio zaobići svo to rusko brodovlje i usidriti se u Hvaru. Tako je Sveti Prošper zapravo nahranio Hvar. Dan danas se, uglavnom utorak, se otvara njegova raka, mi kažemo orka, gdje su izložene njegove relikvije, njegove kosti i Hvarani se tu mole i zbilja postoji puno potvrdi da je Sveti Prošper i sačuvao i pomogao i olakšao puno stvari našem stanovništvu.